Započeti s planom mršavljenja, a još više ostati privržen istom do ostvarenja cilja zna se nekad činiti kao nemoguća misija. Nije uvijek jednostavno pronaći i održati dovoljno jaku razinu motivacije kroz cijeli i često dugotrajan proces potreban za usvajanje novih životnih navika, i iako je priroda motivacije nestalna i nepredvidiva, postoji nekoliko načina na koje možete potaknuti motivacijske sile da rade u vašu korist. S vama dijelimo 10 najmoćnijih. Broj 1. Definirajte svoje zašto. Prije nego što krenete na putovanje mršavljenja, važno je jasno definirati svoje motive. Razmislite duboko o razlozima zbog kojih želite postići svoj cilj mršavljenja. Pronalaženje unutarnje motivacije pomoći će vam da lakše prebrodite izazove koji vas čekaju na tom putu. Broj 2. Postavite realna očekivanja. Ciljevi mršavljenja trebaju biti realni i ostvarivi. Umjesto postavljanja previsokih ili nerealnih ciljeva, važno je prihvatiti da gubitak težine zahtijeva vrijeme i strpljenje. Postavljanje realnih očekivanja pomoći će vam da izbjegnete osjećaj frustracije i očajanja ako rezultati ne budu odmah vidljivi. Broj 3. Fokusirajte se na ponašanja, ne na sam cilj. Umjesto da se isključivo fokusirate na krajnji cilj mršavljenja, važno je usredotočiti se na konkretne akcije koje će vas dovesti do tog cilja. Svaki dan postavite male, ostvarive ciljeve koji vas vode korak bliže željenom rezultatu. Na taj način, proces mršavljenja postaje manje zastrašujući i lakše upravljiv. Broj 4. Izaberite plan prilagođen vašem životnom stilu. Svaka osoba je jedinstvena, stoga je važno odabrati prehrambeni i vježbački plan koji odgovara vašim individualnim potrebama i životnom stilu. Pronalaženje pristupa koji se uklapa u vaše svakodnevne rutine i preferencije ključno je za održavanje motivacije tijekom cijelog procesa mršavljenja. Broj 5. Vodite dnevnik. Vođenje dnevnika prehrane, aktivnosti i emocionalnih stanja može biti izuzetno korisno tijekom putovanja mršavljenja. Zapisivanje svojih obroka, vježbi i osjećaja pomaže vam da budete svjesni svojih navika i pratite svoj napredak. Osim toga, vođenje dnevnika može vam pomoći identificirati obrasce ponašanja i okidače koji utječu na vaše odluke o prehrani i aktivnosti. Broj 6. Slavite svoje uspjehe. Svaki korak prema cilju vrijedan je slavlja. Bilo da se radi o uspješnoj tjednoj rutini vježbanja ili zdravom obroku koji ste pripremili, važno je prepoznati i proslaviti svoje male pobjede. Slavljenje postignuća pomaže vam da održite motivaciju i samopouzdanje tijekom putovanja mršavljenja. Broj 7. Nađite podršku. Podrška obitelji, prijatelja i stručnjaka može biti ključna tijekom procesa mršavljenja. Podijelite svoje ciljeve s bliskim osobama i potražite podršku i ohrabrenje od onih koji vas okružuju. Podrška zajednice može vam pružiti dodatnu motivaciju i samopouzdanje da nastavite s radom prema svojim ciljevima. Broj 8. Razmišljajte i govorite pozitivno. Pozitivan stav ključan je za uspješno mršavljenje. Umjesto da se fokusirate na svoje nedostatke ili neuspjehe, usredotočite se na svoje snage i postignuća. Govorite sebi pozitivno i vjerujte u svoju sposobnost da postignete svoje ciljeve. Pozitivan stav pomaže vam da ostanete motivirani i odlučni tijekom cijelog procesa mršavljenja. Broj 9. Planirajte izazove i ograničenja. Život je nepredvidiv, stoga je važno biti pripremljen za izazove i prepreke koje se mogu pojaviti tijekom procesa mršavljenja. Razmislite o mogućim izazovima poput društvenih događaja ili stresnih situacija te razvijte strategije za njihovo prevladavanje. Imati plan za rješavanje problema pomoći će vam da ostanete fokusirani i odlučni čak i u teškim situacijama. Broj 10. Budite nježni prema sebi. Proces mršavljenja može biti izazovan i pun prepreka, stoga je važno biti nježan prema sebi tijekom tog puta. Prihvatite da će biti padova i grešaka, ali se fokusirajte na svoj napredak i kontinuirano učenje iz svojih iskustava. Nemojte biti prestrogi prema sebi i ne očekujte savršenstvo. Umjesto toga, cijenite svoje napore i svaki korak koji vas približava svojim ciljevima. Sjetite se da je put ka mršavljenju, kao i bilo koja druga promjena u životu, proces koji zahtijeva vrijeme, strpljenje i upornost. Važno je da budete nježni prema sebi i da cijenite svaki korak koji napravite prema svom cilju.
Bez obzira na to koliko mali ili veliki taj korak bio, nemojte dopustiti da eventualni neuspjesi ili privremeni padovi motivacije učine da odustanete. Umjesto toga, naučite iz svojih grešaka, prilagodite svoj plan prema potrebama i mogućnostima koji se javljaju i nastavite naprijed s još većom odlučnošću. Hvala vam što ste gledali. Nadam se da su vam ovi savjeti korisni i inspirativni za vaše putovanje mršavljenja. Ne zaboravite primijeniti ih u praksi i ostanite motivirani prema svojim ciljevima. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako biste ostali u tijeku s novim videima. Sretno na vašem putu transformacije i vidimo se u sljedećem videu.